desničarski terorizam mladi ljudi, to je naše, što kažete? Pa kažem da bi se trebalo naći vijeće za nacionalnu sigurnost. Ko to opstruira? Po dvije godine ne želi, zato jer može bez mene, kao da se radi o meni. Kao da sam ja izabran za predsjednika i išao u tu cijelu avanturu sa isključivom željom i žarom da predsjedam nekakvom vijeću za nacionalnu sigurnost. To je naša dužnost. Mi to moramo. I događaju se svakakve stvari. Dakle, Plenković je nažalost teroristom proglasio i onog nesretnika koji je zapucao na Banske dvore, pa je za to optužio mene. To gradivo moramo ponavljati. Mene koji sam 5 godina prije toga u nekom kontekstu, sad mi je i žao zbog toga, spomenuo nešto što je njegova mater potpuno legalno radila cijelu svoju karijeru. To se kao ne smije reći. I to je tog nesretnika motiviralo da 5 godina kasnije puca na kuću, ne na Plenkovića. Plenković je bio doma. Pa sad slušamo optužbe da je jedna politička stranka potpornik terorizma. Ajde da razgovaramo o tome, ako je to istina ili si ti samo neodgovoran čovjek i galamđe. S takvim stvarima se ne treba igrati. Što se tiče mladića, maloljetnika, koji prag maloljetnosti je pomaknut u zadnjih 100 godina, međutim, nemojte nikad zaboraviti da je jedan maloljetnik upucao i smrtno ranio prestolonasljednika u Sarajevu. Imao je 17 godina i čak ga nisu ni smaknuli, jer je Austro-Ugarska bila ipak država sa nekakvom vladavinom prava. Ali imao je 17 godina. Ljudi sa 17 godina su spremni na svaku stvar.